Može, okej. Okay. Pozdrav Igore, reci mi ovoga, kako se čini turnir, kako se zadovoljan sa igrom reprezentacije, ipak usvojili smo kraju peto mjesto koje vodi na olimpijadu. Pa dobro, gledaj, sigurno da je moglo biti bolje, žao mi je te utakmice sa Švedskom, jer bi sigurno zadnja utakmica se odlučivala sa Norveškom u našoj grupi, ali što je tu je, znam, jednostavno znam da su svi igrači dali 200% od sebe, da smo od 18. prosinca tu zajedno, da smo ostavili srce i na treninzima i na utakmicama, tako da sigurno igračima najteže, ali opet evo izvukli smo i zadnji atom snage u utakmici protiv Češke i jednostavno idemo kući uzdignute glave. Moglo je biti i drugačije, ali dijeli su nas sigurno 1-2 gola od polufinala i bilo je teško, ali ajde s pobjedom idemo doma i sigurno da imamo budućnost, da imamo mlade igrače koji mogu napraviti dosta toga i sigurno da ova sljedeća prvenstva će ići prema tome. Čuješ, evo nakon ovakve utakmice, reci mi kako je, kako odiše nakon ove kratko rezime samo. Pa evo, lijepo, ipak pobjedom smo završili ovaj prvenstvo i rekao bih stvarno, evo, ja sam ponosan na ove dečke. Ipak nismo uspjeli, ono, nadali smo se neko borbi za medalju, ali eto, ipak treba, puno pozitivnih stvari je bilo i treba biti zadovoljni s ovim.